Prije nego li krenemo sa uvodnim dijelom riječi, ukratko ćemo samo navesti koje su to ovlasti načelnika, naravno mimo respektiranja samih zakonskih okvira. To su recimo predlaganje i izrada prijedloga proračuna, ekonomski planovi, investicijski programi, prostorne i urbane planove, izvršavanje proračuna, te pitanja koja se tiče lokalne infrastrukture, održavanje puteva i druga komunalna pitanja. Večerašnji kandidate prije njihovog obraćanja ću zamoliti da se obraćaju vama upravo iz te perspektive kandidata na predstojećim izborima, te da se fokusiraju na ono što žele i što planiraju napraviti u budućem razdoblju. Sigurno statistike su tu koje govore određen rad, no naravno zamolit ću da se referiramo na ono vrijeme i one stvari koje nas čekaju. Dobar dan, evo, uvijek pozdrav svima koji ste čuli ovdje, svi iz svojih razloga, tako sam ja iz razloga zašto sam ovdje. Zato što ja u principu poštujem i ljude i sve ono što ljudi rade, pa tako i vas iz Centralna civilna inicijativa, nije meni prvi put da se udjelim na ovakvoj tribini. I zadnji put bila isto organizirana tribina i kada se odzvao i uvijek se rado odazivam i cijenim to što vi i radite i smatram da smo mi kao ozbiljni ljudi i kandidati za ozbiljnu funkciju i na neki način i dužni odazvati se ovakvim pozivima i to je ono čime se ja rukovodim. Hvala puno, gospodine Kraljeviću. Gospodine Marušiću, vaši motivi razlozi dolaska večeras u Hodan park? Dobar dan, ja sam Vlado Maruš. Ne treba dužiti u predstavljanju. A glavni motiv moj, što sam se uopće kandidirao za mjesto gradonačelnika Širokog Brijega je da mijenjam percepciju koja se stvorila među stanovnicima Širokog Brijega. To je percepcija o bespravljenosti, neolje, jada, nezainteresiranosti i bezvoljnosti, a sve te stavke neko je u njima proizveo. E upravo zbog tih razloga, jer 7 godina se borim za prava zvojačenih branitelja, prijavio se za mjesto gradonačelnika Širokog Brijega da preslikam dio svoje borbe na borbu za obespravljene građane i branitelje grada Širokog Brijega. Ja potpuno si znam koje su ingerencije i nadležnosti gradonačelnika Širokog Brijega i gradskog vijeća, kako sam u međusobnoj korelaciji i kako sam međusobno isprepliću. Međutim, ja sam tu da dijelom mijenjam tu percepciju u pogledu da gradsko vijeće ne drže uvijek ruku za odluke gradonačelnika ako su one nakaradne. Nerijetko čujemo da su mladi ljudi nositelji budućnosti, jel, da je prvi korak ulaganja u znanje put ka ostvarenju nekih egzistencijalnih ciljeva. A na koji način vi kroz vaš budući program i rad planirate ulagati kako u infrastrukturu, tako i recimo subvencioniranje rada određenih obrazovnih institucija? Pa evo, rekli ste sami na početku, nadležnosti naše obrazovanja, zdravstva i ostalo nisu uopće, ali svakako kao lokalna zajednica sudjelujemo u stvaranju uvjeta u školstvu za naše djecu i mlade. Pa u tom pogledu mi sa općinske razine smo u proteklom periodu gdje sam ja izravno sudjelovao, pošto sam već više godina i više mandata bio gradonačelnik i svakako snosim odgovornost, dio odgovornosti barem za stanje i u školstvu, posebno u uvjetima školovanja. Mislim da smo u proteklom periodu dosta uložili u naše škole, naše objekte, gdje smo pored tih medijskih dijelova i uvođenja grijanja i ostalo svega opremili smo što se tiče informatike, naše škole, sve ono praktično što su naši ravnatelji i tražili. Tako da smatram da smo u tom dijelu sigurno radili puno toga i jako ja slažem da
u ovom poslu nema nikad kraja, uvijek se tu može i treba raditi više, pogotovo kad su u pitanju, evo, mladi, rekli ste da danas mladi su uistinu izloženi u jednoj situaciji koja u ovoj državi, znamo svi da nije jednostavna, ali mislim da mladi naši će, ima ih i da danas koji se uključuju u društveni život, su tako i u našoj listi koji smo sinoć imali predstavljanje, jednu minijaturu za ovakve uvjete. Uglavnom su to mladi ljudi, školovani i koji obećavaju da će sutra dati doprinos za još bolje stanje i u školstvu. U širokom brijegu, što se tiče školstva, kad govorimo o tim uvjetima, dosta su dobri uvjeti i moramo smo stekli uvjete da se nastava odvija u jednoj smjeri. Imamo mi jednu potrebu u širokom brijegu i izgradnju još jedne škole da bi razdvojili u objektu gimnazije srednju strukovnu i gimnaziju. I to bi ono bilo što bi zadovoljilo neka nova vremena, da nam sva djeca mogu ići u jednoj smjeni i na taj način bi pojednostavili organiziranje nastave i za roditelje, pa i tu djecu opremaju, i za naše djelatnike prosvjetne, a svakako i za djecu. To je ono, među ostalog, na čemu ću od početka mandata intenzivno raditi i pokušati naći rješenje da se ta škola konačno počne graditi. Ja mogu reći, kad se voditi uvjetima, ja kad sam došao za gradonačelnika, malo je bilo škola sa ovim centralnim grijanjem. Vjerujem da je bilo jako mnogo stvari koje ste učinili u proteklom mandatu, ali ću vas zamoliti da se držimo stvari koje planirate u narednim aktivnostima raditi, koje jesu sad detektirane kao problem, a vi možete ponuditi određeno rješenje. Pa evo, rekao sam da smo tu stvorili dosta dobro stanje, a svakako najveći projekat je što se tiče i grada i školstva, a sigurno izgradite jedne škole koje ćemo vjerovatno raditi ovdje u sklopu u krugu duhanske stanice i svakako i dalje raditi prema potrebama i zahtjevima ljudi iz škole u opremanju škola svim mogućim pomagalima koja su u potrebu, tako da to je to na čemu ću raditi dalje. Hvala. Ako mene u prvom redu iznenadilo to da omladina širokog briga kao misli prioriteta, koliko se ja vidio prema vašoj inicijativi stavlja obrazovanje, meni to nije na listi prioriteta, ima puno prioritetnih stvari. Međutim, treba poštivati našu omladinu, naše mlade koji su to stavili kao bitno pitanje. Međutim, to je jedno široko i kompleksno pitanje, pitanje obrazovanja. Imamo sustav predškolskog odgoja, osnovnog školstva, srednjeg odgoja i visokog školstva. U svakoj od tih sfera ima problema i napredak. Ono što ja želim ovdje reći, obrazovni sustav u županiji Zapadno Hercegovačkoj, a svi znamo da su županije direktno nadležne za zdravstvo i školstvo, je čisti presjek komunističkog obrazovnog sustava, gdje profesori, učitelji obaraju đake na godinu, a naprotiv ja se borim za sustav gdje nijedan đak ne može izgubiti godinu po uzoru na europske države. Međutim, kad su to tako stavio na dnevni red obrazovni sustav, pa osvrnuti se malo ono što meni smeta obrazovnom sustavu. Da našem Miro Kraljić je rekao kao jedno prioritetnih pitanja, zaista u našoj gimnaziji smješteni su dvije škole, srednja strukovna i gimnazija. Ukoliko ja postanem gradonačelnik, to će biti na listi prioriteta da se strukovna škola izradi pod hitno. Borit ću se da se u širokom brijegu izradi još poreka športska dvora, jer svi znamo da imaju dvije, to je dole u Grabovini i gore na brijegu srednja strukovna škola i na Pesari novoizgrađena škola, druga osnovna škola. Mislim da za potpuni psihofizički razvoj djeteta je potrebna i športska dvora
kraj škole. Zato nisu potrebna ogromna sredstva, svi znamo da je to moguće, da je realno ostvarivo, da bi djeca mogla zimi upražnjavati svoje tjelesne aktivnosti koje im nedostaju. A osim toga, ti prostori sportski dvorana mogu služiti za druge namjene, svi znamo koje, da ih ovdje nabrajam, koncerti i ostale stvari. Znači, ukoliko postane gradonačelnik Širokog Brijega, sve svoje potencijale će usmjeriti u tom smjeru, dok će se boriti koliko mogu sa svoje strane da se mijenja kompletno obrazovni sustav u županiji Zapadno Hercegovačkoj, iako to nije moja nadležnost, znamo da je to nadležnost ministarstva školstva županije Zapadno Hercegovačke, a ko će meni zabraniti da šalje inicijative ispred gradske uprave da se kompletno mijenja obrazovni sustav preuzet od komunističkog jugo sustava. Hvala. Čemin je najveća mjesna zajednica stotine mladih sportaša, a adekvatna sportska dvorana ne postoji ni posebno ni u osnovnoj školi, a ista se godinama obećava. Je li možda ovo bilo u vašem planu u smislu narednih aktivnosti, ako ne, kako biste riješili problem koji jedan od građana ili građanki uputio na našu adresu? Svakako, sportska dvorana po čemu je potrebna. Tu je čak i projekat napravljen, tu ima malo problema, imamo se pravne naravi i to malo poteško već ide e-godinama, ali ja se nadam da će i danas je gradna ekipa, što se ljudi se bave sportom, koji će pokušati pomoć gradskoj upravi sa lokalne zajednice da riješimo te imovinsko pravne odnose i uistinu dvorana, kad se već spominje tih dvoranama, fali tu par dvorana sigurno, što pri školama, jer evo današnje vrijeme jednostavno zahtjeva da djeca mogu tjelesnu aktivnost moraju raditi u zatvorenim prostorima. Lijepo, gospodine Marušić, imate li što za dodati? Naime, to sam u prethodnom dijelu govora baš rekao, poznane su sportske dvorane, nisam upoznat sa situacijom na Počarinu, ali sam iz medija upoznat da ljudi žele to, a što se tiče imamo pravi odnosa u mom programu, i kao druga točka navedena, transparentnost, namjensko trošenje sredstava, funkcionalnost gradske uprave, je upravo zbog tih stvari imaju su pravni odnosa koje se otežu, koje se donose na vrijeme, te se stvari rješavaju. Ja bih postao gradonačelnik, ja bih vrlo brzo riješio te imaju pravni odnose, jer to je moja struka, to je moja oblast, točno bi vidio što se događa, pa se ti imovinsko pravni odnosi na Počarinu i bilo gdje drugdje ne rješavaju u zakonskom roku. Hoće li se uskoro kreirati strategija za mlade Širokog Brijega? Mi smo to već i radili kroz našu strategiju, tako i za mlade. A sve ovo što radimo, svakako radimo da bi naši mladi sutra bolje živjeli nego što su živjeli ove starije generacije, tako da svakako kao dokument ćemo raditi. Jednostavno takve dokumente ćemo morati nadirati danas sutra pred pristupnih tih evropskih fondova i stava, svakako ćemo raditi. Jasno, hvala lijepo gospodine Marušić. Naprosto zanimljivo kako to pitanje meni para uši. Hoće li se izraditi strategija za mlade? Nisam toliko glup čovjek da ne znam šta je strategija. Strategija je plan, ali volio bi znati kakva strategija, u kom pogledu strategija, to strategija suprotna Božijim i prirodnim zakonima ili je to neka strategija mimo tih Božijih prirodnih zakona? Volio bi znati što želi. Vjerojatno zapošljavanje, bilo što. Vjerojatno prioritetne stvari koje su nužne svakom mladom čovjeku. Znam ja šta je danas nužno omladini, ja znam jako dobro, ali je to u većini suprotno Božijim i prirodnim zakonima. To ja kažem, dobro. Dobro, hvala lijepo na vašem odgovoru.